Lijep pozdrav prijateljima šaha u Hrvatskoj. Današnja tema je priča o jednom događaju u kojem je dosta brujala hrvatska šahovska javnost tijekom zadnjeg mjeseca. Čekali smo što će o ovoj priči odlučiti najprije natjecateljska komisija Hrvatskog šahovskog saveza, a nakon toga je ta odluka proslijeđena na izvršni odbor Hrvatskog šahovskog saveza koji je odluku donio na svojoj sjednici prije par dana. Danas je ta odluka objavljena na web stranicama Hrvatskog šahovskog saveza, pa je možemo i svi skupa zajedno prokomentirati, malo vidjeti o čemu se ovdje radi. Znači, kao što već vidite ovdje, ta priča je iz jednog meča, prvog kola 3A Hrvatske šahovske lige Istok, znači seniorske lige, koja je započela 2. ožujka i ovdje vidimo na dijagramu poziciju iz jedne partije iz meča između domaće ekipe šahovskog kluba Slavonac iz Gradišta i gostujuće ekipe PPD Vukovara, njihove druge ekipe. U poziciji koju vidimo, bijele figure ima igrač iz Vukovara, a domaći igrač Slavonca ima crne figure. Ono što je tu zanimljivo primijetiti da je ta druga ekipa Vukovara uglavnom sastavljena od mladih igrača, kadeta, i igrač s bijelim figurama u ovom konkretnom slučaju ima 13 godina, dok njegov protivnik s crnim figurama je već u 8. dekadi života. Zašto je to bitno? Inače i ne bi bilo bitno, međutim ovdje se radi o tome da je ovo jedan primjer gdje je čak i izvršni odbor Hrvatskog šahovskog saveza odlučivao o ovom slučaju s aspekta odnosa prema mladima i tako dalje, a s druge pak strane činjenica je da se to ovom starijem igraču dogodilo da u nekoliko navrata nije pritisnuo vrijeme, pa je na neki način to možda malo karakteristično za igrače koji su malo u nekoj drugoj dobi, pa im se događaju takve stvari. To, međutim, sad ovdje za početak ove priče nije toliko bitno. Ono što je bitno je da je ovo pozicija nakon 15. poteza crnog, koji je povukao damu sa B2 i uzeo pješaka na G2. I sad je na potezu bijeli. Ono što vidite je da u ovoj poziciji bijeli zapravo stoji jako dobro, dobijeno, rekli bi, pozicija je dobivena za bijelog, i može uzeti skakača na H6, znači i na taj način osvojiti još jednu figuru, jer već ima jednu figuru više, i crni ne bi mogao uzeti lovca na H6, odnosno kad bi to učinio, uslijedio bi potez top G1, bijeli bi vezao crnu damu, pa bi crni nakon toga izgubio i damu, a vjerojatno i vrlo brzo i samu partiju. Bijeli je naravno to vidio i u ruku je uzeo lovca, ovog na F4, i krenuo je u izvođenje poteza lovac jede na H6. Međutim, u tom trenutku iskusno oko suca ovog meča, gospodina Branka Vidačkovića, inače međunarodnog suca D kategorije, kojeg znamo sa suđenja mnogih turnira u Hrvatskoj, uočava da crni nije pritisnuo svoj sat, da njemu teče vrijeme, i upozorava igrače da je ovdje u ovoj poziciji zapravo vjerojatno crni na potezu, a ne bijeli. Tim
činom zapravo spriječava bijelog u izvođenju poteza lovac H6 i uzima lovca od njega, vraća ga nazad i za trenutak ga vraća čak na polje E3. Nakon toga slijedi rasprava je li taj lovac bio na E3, je li bio na F4. Uglavnom na kraju se utvrđuje da je bio na F4 i da je sada na potezu crni. Iz nekog razloga igrač Vukovara pristaje na nastavak igranja ove partije pod tim okolnostima, pristaje na to da je u ovoj poziciji crni na potezu, iako je nezadovoljan i rezigniran takvom odlukom i ne zahtijeva od suca da se zapravo pozicija i to koje je na potezu utvrdi na propisani način, a taj način bi bio da se ta pozicija rekapitulira iz zapisnika formulara oba igrača na nekakvoj garnituri šahovskoj sa strane gdje bi se utvrdilo ko je zapravo ovdje na potezu. Da je to učinjeno, znači da su igrači to učinili, tada bi došli do sljedećih zaključaka. Znači, sudac bi ovdje mogao utvrditi da je u prvih 15 poteza zapisnik obje strane izgledao identično. Na lijevoj strani vidimo zapisnik bijelog, na desnoj zapisnik crnog. Znači, obojica su zapisali sve identične poteze i sve točne poteze u poziciji, iz kojih se može, na primjer, vidjeti da je 14. potez crnoga bio dama 1 na b2. To jednako tako piše i na jednom formularu i na drugom formularu. A onda nakon toga da je 15. potez bio dama g2, dama 1 na g2, nakon što je top b1 napao damu. Znači, na oba formulara vidimo identičan zapis. Međutim, sudac odlučuje da to nije tako, vjerojatno bez gledanja u zapisnike, i uslijedilo je ovakva nekakva odluka prema kojoj u sučevoj nekakvoj imaginaciji imamo misao da je zapravo ovaj lovac sa F4 prvo putovao na E3, te on sad shvaća da se vratio nakon toga na F4, ili ne znam što shvaća, ali odlučuje da je crni na potezu i crni pristaje na to da odigra drugi potez za redom i igra dama H3. Nakon poteza dama H3 vjerojatno je bijeli i dalje bolji i misli da je bolji i vjerojatno je zato pristao da se to tako dogodi, jednostavno u nedostatku bolje ideje kako da riješi tu situaciju, iako trebao je i on poznavati bolje pravila i inzistirati na njima. I u nastavku partije dogodilo se da je bijeli izgubio ovu partiju. Zanimljivo je pogledati kako su igrači nakon te sudačke odluke da je na potezu ponovno crni i nakon što crni odigrava taj dama H3, zapisali dalje partiju. Znači, ako pogledamo formulare, vidjet ćemo na desnoj strani kako je crni ranije zapisani potez, 15. potez dama jede na G2, prepravio tako što je G2 pretvorio u H3. Znači, to se vidi ovdje, što je naravno nevjerojatno da taj dama H3 je uopće ovdje 15. potez, mogući potez, jer gore vidite da je prethodni potez crnog bio zapisan dama 1 na b2. Znači, sa b2 ne možeš otputovati na H3. Tako da je to bilo nemoguće, naravno. A bijeli jedan nije znao kako bi zapisao dvostruki potez crnog, pa ga je prvo zapisao pod 16. potez tu
na lijevoj strani gdje se upisuju potezi bijelog, pa je onda upisao na strani gdje se upisuju potezi crnog. Kasnije će natjecateljska komisija reći da su obojica neuredno vodili zapisnik, mada osobno ja se ne slažem s time jer ono što je ključno ovdje za komisiju bilo je da se utvrdi da su obojica do 15. poteza vodili uredno zapisnik, dok tu sudac zapravo nije uveo konfuziju i donio odluku jednostavno nesvakidašnju u šahovskom svijetu, a to je da igrač domaće ekipe ima pravo odigrati 2 uzastopna poteza i to još istom figurom. To je nešto što su neki nazvali novim imenom gradištansko pravilo ili neki drugi gradištanski incident. Uglavnom ostaće pod tim imenom zapamćeno. Posljedica svega toga je da je na kraju natjecateljska komisija odlučila da rezultat ostane. Dakle, ne samo da je ekipa ŠK Slavonca dobila ovu partiju, ona je zahvaljujući ovoj partiji dobila i meč, jer je meč dobila rezultatom 3,5, 2,5. S obzirom da je igrač igrao pod ovim okolnostima do kraja, pristao na to da njegov protivnik odigra 2 uzastopna poteza i potpisao formular, a također i njegov kapetan potpisao zapisnik meča, onda natjecateljska komisija nije mogla mijenjati rezultat meča, ali je donijela preporuku da se sucu Branku Vidačkoviću onemogući daljnje suđenje mečeva u kojem je njegova ekipa, u kojem sudjeluje njegova ekipa. Takva odluka natjecateljske komisije došla je do izvršnog odbora. Izvršni odbor je podržao odluku natjecateljske komisije o tome da se prihvaća žalba šahovskog kluba PPD Vukovar, iako je teško sad razumjeti da li je ta žalba u potpunosti prihvaćena, jer šahovski klub Vukovar se naravno žalio i na rezultat te partije, rezultat meča, i u tom dijelu njihova žalba nije prihvaćena. Međutim, ovdje je najvažniji dio taj da je izvršni odbor Hrvatskog šahovskog saveza naveo da je odluka suca, međunarodnog suca Branka Vidačkovića, suprotna pravilima šaha i da je njome oštećen mladi igrač, te je ocijenjena od strane izvršnog odbora namjernom i pristranom i kao takva je neprihvatljiva pojava u hrvatskom šahu. Znači, ovo je jedna vrlo jasna konstatacija za jednog suca kojem ovom zapravo i nije prvi sudački gaf ili sudačka pogreška. Bilo je dosta takvih situacija u njegovoj sudačkoj karijeri. Ja sam osobno imao situaciju sa sucem Vidačkovićem prije par godina na veteranskom prvenstvu, kada je nakon partije koju sam igrao protiv Ivice Brkića, koji je tada bio u ulozi ne samo igrača na tom prvenstvu, nego i predsjednika Hrvatskog šahovskog saveza, doživio verbalni napad. Nakon što sam pobijedio Brkića, doživio sam neverbalni napad u dvorani, vrlo glasan, neugodan, a nakon što sam zatražio od gospodina suca Vidačkovića da intervenira i da upozori Ivicu Brkića da ne remeti red u dvorani i tako da me verbalno ne napada, on je prvo mene izbacio iz dvorane, tako da, a onda i njega. Tako da zapravo nije izrekao nikakvu opomenu Brkiću tada. Jednako tako znamo da su i neki drugi roditelji tražili izuzeće suca Vidačkovića na prvenstvima gdje igraju njihova djeca i
To je nešto što se očito učestalo događa, da ovaj međunarodni sudac nije dorastao svom zadatku. Međutim, u ovom slučaju to je bilo vrlo ružno što se ovdje dogodilo, zato je izvršni odbor i reagirao. Ono što je također ružno i tužno je da Branko Vidačković nije ni na koji način, ja sam s njime razgovarao, prihvaćao da je ovdje na bilo koji način pogriješio. Nakon odluke izvršnog odbora još jednom smo zatražili komentar gospodina Vidačkovića. On je rekao da će prihvatiti bilo kakvu odluku izvršnog odbora i natjecateljske komisije. No, u svakom slučaju, evo, ovo je nešto što se dogodilo i što se ne bi trebalo dogoditi. Zaista jedan presedan i ja mislim da je konačna ocjena izvršnog odbora posve u redu. Zaista se radilo o oštećenju mladog igrača koji nakon toga nije nastupio u sljedećim kolima ovog natjecanja, upravo razočaran ovom situacijom, o jednom oštećenju koje je bilo namjerno i pristrano i zaista je neprihvatljivo. Toliko o tome u ovom videu. Nadamo se da ovakve situacije više nećemo sretati i da će domaćini osigurati nepristrana suđenja u hrvatskim ligama. Lijep pozdrav svima!